sudbeno vijeće što se tiče osječkih sudaca i što ste željeli znači reći? Državno sudbeno vijeće je na današnjoj sjednici odlučilo suce županijskog suda protiv kojeg je predsjednik suda pokrenuo stegovni postupak i predložio udaljenje od obavljanja dužnosti. Donijelo je odluku o udaljenju od obavljanja dužnosti sudaca Krušlina i Vekića. Oni će biti privremeno udaljeni prvo na 3 mjeseca, a potom ukoliko u to vremenu ne bude završen stegovni postupak, do završetka stegovnog postupka, odnosno najdulje to udaljenje može trajati 1 godinu dana. To znači da postoje elementi ozbiljni za, mislim... To će pisati u odluci, u obrazloženju naše odluke. Druga odluka koju smo donijeli je da se raspisuje novi javni poziv na koji se mogu javiti zainteresirani kandidati za predsjednika Republike Hrvatske sa rokom od 30 dana. Jer se državno... predsjednika Vrhovnog suda, pardon. Jer je državno sudbeno vijeće razmišljalo na način da se omogući onim kandidatima koji se žele javiti na novi javni poziv jednak pristup i jednako vreme za prijavljivanje kao što su imali kandidati pri prvom pozivu. Dakle, odbacili ste argumente predsjednika koji traže 15 dana. Mi smo smatrali ovim argumenti koje smo rekli. Jeste li odlučivali o zahtjevu obrane Zdravka Mamića da bude strana u postupku? Odlučivali smo i o zahtjevu Zdravka Mamića da budu zainteresirana strana u stegovnom postupku. Stegovni postupak se vodi subsidijarno prema odredbama Zakona o kaznenom postupku. S obzirom da Zakon o kaznenom postupku ne pozna institut zainteresirane strane, to nije dopušteno, nisu prihvatili njegov prijedlog. Dakle,